Bismillahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu iz Islam Edu studija. Kada majka podoji svoje dijete ili kada se svako večer brine o svom djetetu u noći, kada ono zaplače pa ona umorna, iako bi najradije spavala, iako bi najradije odmarala, ona ipak podoji svoje dijete, ona ipak, ono što se kaže, presvuče svoje dijete ili donese mu da jede ili brine se i odgaja ga pogotovo dok je malo ili dok ne naraste ili dok ne stane na svoje noge. To je najbolji, ja bih kazala, i najočitiji primjer onoga što je milost, rahmet. A vjerovali ili ne, jedno od imena Kur'ana jeste rahmet. I to je ono ime o kojem ćemo danas govoriti zajedno sa imenom Eš-Šifa, to jeste lijek. Allah dželešanuhu naziva Kur'an i jednim i drugim imenom u jednom istom ajetu zajedno u suri Isra, gdje kaže Bismillahirrahmanirrahim وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Mi objavljujemo u Kur'anu ono što je lijek i milost vjernicima. Također Allah dželešanuhu specifično recimo zove Kur'an rahmetom ili milošću, recimo u suri A'raf gdje kaže Bismillahirrahmanirrahim وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. A mi ovima knjigu objavljujemo koju smo, kako mi znamo, objasnili, a da bude putokaz i milost ljudima koji budu vjerovali. Dakle, milost i lijek je ime Kur'ana. Šta zapravo znači milost? Meni je, vjerujte, zanimljivo inače jer cijeli život govorimo o milosti i prepoznajemo milost. I znamo ono što se kaže, kada vidimo milost na nekome, u nekom dijelu, znamo je prepoznati. Ali je pitanje kako je definisati. Šta je zapravo milost? Milost zapravo podrazumijeva samilost, blagost, nježnost i brigu. I nastala je iz korijena rahim, što znači u osnovi nježnost, ljubaznost i saosjećanje. To jeste svaki put kada vidim da neko pokaže nekom drugom, recimo ukaže na neku grešku na jedan ljubazan i lijep način, to je milost prema toj osobi. Svaki put kada kažemo nešto lijepo nekome, kada ga, recimo, pohvalimo za ono što je uradio, kada, recimo, ga obradujemo, kada na lijep način mu nešto kažemo i tako dalje, svi ti znakovi su milost sami po sebi. I najbolje se milost vidi zapravo u tom odnosu majke prema djetetu o kojem smo na početku govorili. Način na koji se majka odnosi prema djetetu je čista milost Allahova prema tom djetetu koju daje kroz tu majku. Zašto? To dijete nije ništa uradilo čime bi zaslužilo tu milost. To jeste, nije učinilo nikakvo posebno djelo, niti zna učiniti kakvo djelo, niti je uopšte svjesno svoje okoline, niti je svjestan toga ko je i šta je, a sve mu je dato. Mama ga hrani, daje mu da pije vode, daje mu, odnosno presvuče ga, zamijeni mu pelene, stalno je uz njega, odgaja i tako dalje. To je milost prema djetetu. I to je milost koju ne možeš zaslužiti, ali ti je data. I zato su roditelji toliko posebni u našim životima. Jer su oni bili tu uz nas i za nas onda kada niko to drugi nije bio, osim naravno Allaha. I tu milost koju su nam roditelji dali, nju ne možeš zaslužiti. Ona je jednostavno dar od Allaha. Sad je pitanje kako je onda Allah milostivan prema meni. I kasnije ćemo govoriti o tome kako je ta milost vidljiva u Kur'anu. Allah je milostivan prema meni na način da iako nisam od njega tražila da mi dadne razne stvari, on mi ih je dao. Na primjer, diše. Srce mi kuca. Ne moram razmišljati o tome, sad trebam kucati srce jedno 10 puta, sad trebam udahnuti jedno 20 puta. Jedno kad nam toga fali,
ili kada srce prebrzo kuca, ili kada prebrzo dišemo, osjetimo, aha, moram se smiriti, moram udahnuti duboko. Jer su ovi svi procesi toliko prirodni, ali su životno važni da ja mogu živjeti na ovom svijetu. To je milost od Allaha. Da ja ne moram razmišljati o tim stvarima, a da moje tijelo djeluje, da moje tijelo funkcioniše, bez da ga moram pitati niti napominjati. Ja nisam od Allaha tražila, Allahu daj mi da mi krv u svakom satu ispumpa toliko i toliko krvi. Ili da mi pluća u jednom satu prodišu ili dišu toliko i toliko puta. Ali mi je to dato. I to je pokazatelj i znak milosti Allaha. I to je milost koju on, kako je spominje u Kur'anu, obuhvata apsolutno sva stvorenja. Dok s druge strane ima jedna posebna milost koju on daje samo vjernicima. I onaj ko prihvati Kur'an da mu bude vodilja u životu, da mu bude smjernica u životu, da mu bude veza sa Allahom u životu, njemu specifično Kur'an postaje milost u životu. To je ono kada je Kur'an milost za mene. Šta znači Kur'an milost za mene kao inšallah vjernicu? Da je prije svega nisam zaslužila ničim da mi Kur'an bude dat, to jest da ga imam kod sebe, da ga mogu koristiti, da ga mogu čitati, ali mi ga je Allah učinio dostupnim. Zatim, poslan da ga izbavi iz tame. Zašto bi Allah brinuo o tome jesam li ja vjernica ili nisam vjernica? Zašto bi uopšte se bavio time da me usmjerava? Upravo iz milosti svoje. Iz milosti svoje je dao ovu knjigu da ja imam izvor kojeg se ja mogu držati, da mogu živjeti svoj svakodnevni život. To je milost od Allaha. I to je ako je ja budem, to jeste ako je ja budem slijedila tu milost Allahovu, taj Kur'an Allahov u svom svakodnevnom životu, onda će ta milost da mene dodatno prati kroz Kur'an i Kur'an će meni biti izvor milosti u mome životu. To jeste, bit će mi izvor za ljubaznost, bit će mi izvor odakle ću kupiti inspiraciju da budem blaga prema ljudima, da budem hajirli prema ljudima, da ljude ne boli glava od mene, da ja budem simbol milosti prema ljudima, a ne simbol grubosti ili simbol nepravde prema drugim ljudima. To je Kur'an kao milost. Također, milost je i onaj osjećaj u grudima. To jeste, Kur'an će, to je ono saosjećanje, empatija koju osjetimo unutar sebe. I što ja imam jaču i bolju vezu sa Kur'anom, Kur'an će mi zauzvrat, da kažemo, dati, odnosno iz Kur'ana ću izvući i uvući u svoje srce veću empatiju, više saosjećanje, veću ljubaznost. I srce automatski će mi zbog Kur'ana biti mehko. Jer srce u kojem se nalazi milost, u kojem se nalazi Kur'an kao milost, nije tvrdo srce. To je srce koje je ljubazno, nježno, blago i tako dalje. Kada gledamo na ime Kur'ana šifa, riječ šifa zapravo znači izlječenje i uklanjanje bolesti. Zašto ću ja pitati se što Kur'an otklanja bolest kad ja nisam bolesna? Radi se o tome da zapravo Kur'an otklanja iz našeg srca, prvo stvar uklanja uzroke bolesti, a onda i liječi moje srce. To jeste, moje srce je sklono ka tome da se razboli. I postoji nekoliko opasnosti kojima ja mogu izložiti svoje srce da se ono razboli, zbog kojeg će mi trebati lijek. Recimo, pretjerano druženje s ljudima, pretjerano, ne umjereno. Pretjerano spavanje, pretjerana hrana i piće, pretjeranost u hrani i piću, oprostite. Zatim, nečuvanje pogleda, gledanje u svašta nešto. To su sve stvari koje kada se pretjeriva u njima, bez obzira što su sve ove halal stvari, one mogu dovesti do toga da moje srce bude sklono ka tome da čini grijeh i da se razboli. I ako sam sklona ovim stvarima, a svi smo mi skloni, to znači da većinom za sobom u sebi imam neku bolest srca.
Koje su to bolesti srca? Ljutnja, zavist, ljubomora, prevelika ljubav prema dunjaluku, zaboravljanje ahireta, nemarnost prema Allahu, nemarnost prema Kur'anu i tako dalje. Ako imam jednu od ovih bolesti, a imate ih puno još više, slobodno pročitajte o nekim raznim primjerima bolesti srca, onda mi je potreban lijek. Jer kada sam nahlađena, popit ću paracetamol, popit ću neki lijek da mi bude lakše. Šta da to popijem da mi srce ozdravi? Ako budem čitala Kur'an kao šifa, onda će biti Kur'an lijek za moje srce. Ali u isto vrijeme je Kur'an šifa lijek i za moje tijelo. I to s druge strane moram prihvatiti. To jeste, ako čitam Kur'an sa ubjeđenjem da će on meni biti lijek, on će meni biti lijek i za moje tijelo, ne samo za moje srce. Recimo, ako sam ubijeđena u to, da evo boli me možda glava, i ubijeđena sam u to da će mi kada učila Kur'an držeći se za svoju glavu, da će mi biti lakše. Allah će dati da to moje učenje Kur'ana, da taj Kur'an bude lijek za moje tijelo. To jeste, Kur'an je lijek kako za naše duhovno stanje, za naše duhovno srce, tako je isto Kur'an lijek i za moje tijelo. Voljela bih s vama podijeliti i pročitati nešto i s time ću ako bude završiti nešto predivno o tome kako se govori da je Kur'an lijek. Knjiga se zove El Huda wa Tibyan fi Esma el Kur'an i to je jedna od knjiga koje smo koristili kao materijal za pripremu ovog serijala. Kaže Salih ibn Ibrahim u ovoj knjizi: Kur'an je lijek za srca od bolesti sumnji i strasti. I lijek je za prsa od onoga što se u njima veže od kolebanja, sumnje i unutrašnje pomućenosti. Njime srca oživljavaju nakon što su bila mrtva. I njime se prosvjetljuju nakon što su bila u tminama. On je lijek za neznanje i ozdravljenje od zablude i svjetlo nakon sljepoće i život nakon propasti. Liječenje Kur'anom nije ograničeno na tijela, nego je prije svega liječenje srca i duša. Jer bolesti srca su opasnije i pogubnije od bolesti tijela. Bolesti sumnje kvare vjerovanje, a bolesti strasti kvare volju i djelo. Pa kada se srce izliječi Kur'anom, ispravno postaje i vjerovanje i ponašanje. Zbog toga je Kur'an nazvan lijekom, jer uklanja uzroke propasti iz korijena. On odstranjuje neznanje znanjem i uklanja zabludu uputom i otklanja sumnju jasnoćom i uklanja nemar opomenom i uklanja strast naređenjem i zabranom. Pa ko prihvati ovaj lijek, njegovo srce biva zdravo, njegova duša smirena, a njegov put ispravan. Eto, to je Kur'an, milost i lijek onima koji vjeruju da je Kur'an milost i lijek. Molim Allaha dželešanuhu da nam učini Kur'an milošću naših srca, izvorom za ljubaznost, za milost, za lijek, za liječenje svih naših bolesti srca i tijela. Molim Allaha dželešanuhu da nas liječi i izliječi Kur'anom. Molim Allaha dželešanuhu da nas čuva Kur'anom, da nas njeguje Kur'anom i da nas uvijek vraća sebi Kur'anom. Amin ja rabbal alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Islam.